Jedanaest. Elleve. Mjeseci. Måneder. Sjećanj. Januar. Veljača. Februar. Ožujak. Marts. Travanj. April. Svibanj. Maj. Lipanj. Juni. To je šest mjeseci. Det er seks måneder. Sjećanj, veljača, ožujak. Januar, februar, marts. Travanj, svibanj i lipanj. April, maj, juni. Srpanj. Juli. Kolovoz. August. Rujan. September. Listopad. Oktober. Studeni. November. Prosinac. December. To je također šest mjeseci. Det er også seks måneder. Srpanj, kolovoz, rujan. Juli, august, september. Listopad, studeni i prosinac. Oktober, november, december.